Samo u županijskim osnovnim školama više je od 5600 djece. Od jučer su za sve osigurani besplatni školski obroci. Što to znači? To zapravo znači zdrav i uravnotežen obrok koji će definitivno utjecati na zdravlje naših učenika, a s druge strane to znači izjednačavanje uvjeta za prehranu svih učenika u osnovnim školama. Jedan je ovo od koraka za smanjenje nejednakosti među djecom, no među školama velike su razlike. U osnovnoj školi Ivan Goran Kovačić smo počeli sa podjelom obroka, besplatnih obroka svim učenicima, ali nažalost u onim uvjetima koje mi imamo. Mi pripadamo u onu skupinu, dakle, škola koja nemaju prije svega prostorne uvjete, to znači kuhinju i blagovaonički prostor u kojima bi se mogla pripremati hrana, kuhara hrane, kuhani obroci i takva hrana i posluživati učenicima. Učenici po hranu dolaze u čajnu kuhinju, a potom ju nose u razred. Na meniju će do kraja godine biti isto što i do sad, mliječni doručak, samo za veći broj učenika. Ove godine stvoreni su uvjeti za jednosmjensku nastavu, no novosti koje se stalno uvode povećavaju potrebu za novim ulaganjima. Ova besplatna prehrana i prehrana svih učenika zapravo otvara novu potrebu za prostorom, a to je sada dogradnja jedne primjerene kuhinje za pripremanje 350 obroka kuhanih svakodnevno, naravno, dakle, za nabavu, skladištenje namirnica, pripremanje obroka, serviranje, dakle, i blagovaonica jedna koju mogu učenicu barem dva ciklusa ručka uzeti i pojesti taj ručak. Osim prostornih, škola se bori i s kadrovskim problemima. Mi imamo zaposlenu jednu kuharicu, po sadašnjim normativima bi trebali imati barem još pola ili pomoćnog djelatnika za pripremu ovih mliječnih obroka i serviranje ručaka u produženom boravku. Ono što je možda važno naznačiti da sve naše osnovne škole imaju mogućnost, ako imaju potrebu, zatražiti dakle i kuhara koje će omogućiti Ministarstvo znanosti i obrazovanja. Unatoč trenutnom nedostatku kapaciteta, sva su djeca ova dva dana dobila svoje besplatne obroke. Na način dakle, organiziran u ovisnosti o uvjetima i mogućnostima svake škole. Tako je u 22 škole gdje imamo kuhinju priređen i podijeljen topli obrok, dok u ostalim školama je taj obrok podijeljen na način da je dostavljen učenicima u obliku nutritivno vrijednog hladnog obroka. Do sad je besplatnu kuhinju u županijskim školama imalo 1081 dijete preko Fonda Evropske pomoći za najpotrebitije. Vlada besplatne obroke financira s 10 kuna, odnosno 1 euro i 33 centa po učeniku. Zato su namjenu ove godine iz proračuna izdvojena ukupno 544 milijuna i 200 tisuća kuna.